Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Počinje Dnevnik, ovo su vijesti dana. Radnici 7 rudnika u Federaciji koji posluju u okviru elektroprivrede BiH okupili se ispred zgrade vlade Federacije. Traže odgovor ima li za njih posla u rudnicima. U srednjim školama u Zapadnohercegovačkoj županiji sutra generalni štrajk. Za naš Dnevnik o ovoj temi govore ministrica obrazovanja te predsjednica sindikata. U Federaciji se od 20. prosinca uvodi pravilo cijepljen, testiran, prebolio. Ovo pravilo neće vrijediti u Zapadnohercegovačkoj županiji, a mi smo provjerili što građani misle o ovoj temi. Vlada županije Središnja Bosna ni danas nije prihvatila prijedlog odluke o raspodjeli sredstava za subvencije privatnim poduzećima za potporu skijalištima i razvoju turizma za 2021. godinu. Zenički rudari jutros nisu sišli u jamu, a obustavom proizvodnje iskazali su radnički neposluh, kako su naveli iz zavisnog društva Rudnici mrkog ugljena Zenica. Još jednom su iznijeli svoje glavne zahtjeve, a ostaje pitanje dokada će se moći pokrivati neučinkovito poslovanje rudnika. Višeslojna priča oko rudnika i njihovih problema danas je u vidu štrajka dobila još jedan čin. Radnici 7 rudnika u Federaciji koji posluju u okviru elektroprivrede BiH okupili su se ispred zgrade vlade. Traže odgovor ima li za njih posla u rudnicima ili ne. Između ostalog žele stavljanje van snage pravilnika o radu i radnom učinku koji nije u skladu s opremom kojom raspolažu. I na tom sastanku sam u određenom trenutku uvaženog ministra postavio pitanje hoćete li u jednoj ovakvoj situaciji kao što je danas izaći zajedno sa mnom pred javnost kazati da smo usaglasili pravilnik o radu u rudnicima koji osnovnu platu kopača u jami sa 850 maraka utvrđuje na 570. Kazao je neću, nema govora. Evo vidite, zato i mi nećemo da prihvatimo taj pravilnik o radu. Neko mora biti odgovoran, zato mi zahtijevamo i smjenu generalnog direktora elektroprivrede Bosne i Hercegovine i direktora rudnika uglja u sastavu koncerna koji su stavili u primjenu taj pravilnik o radu i pravilnik o radnom učinku. A ministar energije, rudarstva i industrije Nermin Džindić nije htio ni s radnicima usuglasiti uvjete prema kojima rudari nisu isključivo odgovorni za svoj radni učinak. Pred prosvjednicima se nakratko pojavio pod pratnjom, do komunikacije nije došlo. Da nakon ovakvog današnjeg skupa i rezultata koje ćemo postići, nikad više i nikad rudarstva ne bude kao grana privrede, neće niko se usuditi da vrijeđa čast i dostojanstvo rudara, da mu kaže da sebi kvari mašine, da sebi treba doći zaraditi platu. Nek mu je na čast onom koji se to usudio. Moraju naći rješenje za rudnike koji po struci imaju perspektivu da rade, koji imaju zagarantovan plasman svojih proizvoda. Mi rudari znamo raditi, mi hoćemo da radimo. Isto tako mora se uložiti u rudnike da bi imali, a ne dovoditi svjesno do stečaja kao što je sad slučaj. Još jedan povod nezadovoljstva je kupovina uglja elektroprivrede van koncerna, koji su pravdali padom proizvodnje u Kreki, navodeći da je cijena, ako se ne računa prijevoz, niža od one koja se za ovakvu vrstu uglja plaća rudnicima spomenutog koncerna. Bombastično su najavljivali kako će zbog izmjene cijene električne energije ugalj isto tako doživjeti izmjenu cijene. Mi imamo ugovor od strane elektroprivrede ponuđen rudnicima, cijena uglja za 2022. godinu na nivou cijene iz 2021. godine. Ne mijenja se cijena uglja. Ako im se ne ispune zahtjevi, rudari su tvrdili da će ostati noćiti ispred zgrade. Paralelno, danas je Dom naroda Federacije razmatrao strategiju zapošljavanja gdje se nastoji povećati osobna zapošljivost i uskladiti vještine sa zahtjevima tržišta rada. Možda je privatizacija i traženje tržišne održivosti nešto što uskoro očekuje i rudnike. I dok su rudari danas svoja prava tražili ispred vlade Federacije, premijer Fadil Novalić po svijetu se hvali rezultatima i uspjesima. Upravo kroz navodni ekonomski potencijal vidi buduće preuzimanje Federacije i države od strane Bošnjaka. Znači imamo veći rast uposlenosti i od Srbije i od Hrvatske, od RS-a apsolutno, od Makedonije, Crne Gore. Imamo veći rast izvoza, 38% nam raste izvoz, znači ili 45% u odnosu na 2019. Da slome, znači, špic ekonomske moći Federacije, koja je zalog Bosne i Hercegovine i zalog prije svega Bošnjaka. Kad se uselimo u Federaciju i gledamo situaciju, tu imamo Hrvate i Bošnjake.
Bošnjaci su otprilike preko 2/3 ekonomije Bosne i Hercegovine. I malo kad analiziramo istoriju, nama, Bošnjacima, znači ne treba više od 30 do 50 godina da ekonomski ovladamo svojim prostorom i da ovladamo, evo sad reče da nas ima 55-56%, je li tako? Da ovladamo i brojem. I mi to svaki 50 godina smo sposobni, ali zato svaki 30 do 50 godina imamo rat, da nam se otme ono što smo stekli i da se smanji ono što smo porasli. Zamjenik predsjedatelja Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH Bakir Izetbegović izjavio danas kako u ponedjeljak namjeravaju održati hitnu sjednicu tog doma u vezi sa stanjem u zemlji. Gospodin Bečirović je to tražio, uradit ćemo to u ponedjeljak. A ako se ne sazove sjednica, onda se pitamo zašto je nismo sazvali. Kako možemo trpiti ovakvu situaciju da ne pokušamo da se osvrnemo na nju na najbitnijem mjestu, u parlamentu. A ako se sazove, onda zašto smo je sazvali, napravimo samo troškove, srpski delegati neće doći, tako da je teško da vam kažem ugoditi. Naše je da pokušamo, a mislim da bi njihovo bilo, dakle, ne samo pravo, nego i obaveza da se odazovu i da kažu šta imaju na takvoj sjednici, jer stalno su i uporno insistira na tome da se mora razgovarati. Evo, ja sam bio sad na sastanku sa gospođom Schmidt iz OSC, i gospodin Špirić i gospodin Radmanović stalno ponavljali mantru da moramo da razgovaramo, da moramo da otvorimo unutarnji dijalog, kako to voli reći gospodin Špirić, pa ajde da ga otvorimo, ajde da razgovaramo. Nedolazak na sjednicu nije to, jel? U zeničkom naselju Babina Rijeka u poslijepodnevnim satima došlo je do pucnjave, a to prilikom smrtno je stradala jedna ženska osoba. Prema riječima dežurnog službenika u operativnom centru Ministarstva unutarnjih poslova Zeničko-Dobojske županije, do incidenta je došlo u 15 sati i 50 minuta. Muška osoba upotrijebila je vatreno oružje prema ženskoj osobi, koja je tom prilikom smrtno stradala, naveli su iz policije. Krim sektor radi očevid, a o svemu je upoznat i dežurni tužitelj. Generalni štrajk u srednjim školama u Zapadno-Hercegovačkoj županiji počinje sutra. Koji su razlozi, te što u svemu kažu sindikati i ministrica obrazovanja, pogledajmo u prilogu kolegice Ane Lukač. Kad pitate obe strane za komentar na generalni štrajk koji sutra počinje u srednjim školama Zapadno-Hercegovačke županije, i sindikati i Ministarstvo obrazovanja izražavaju žaljenje što je do toga uopće došlo. Sindikati kažu kako je razloga nekoliko, pa krenimo redom. Postotak povećanja plaće. Profesor početnik ima plaću od 990 maraka, a njegov kolega s 20 godina iskustva oko 1150, što je ispod federalnog prosjeka. Ja ću samo reći da su nedavno, nakon tog našeg zadnjeg sastanka, jednostranom odlukom podigli plaću 5%, ne bili nas ušutkali. Da su plaće male, jasno je svima. To nikad nitko nije ni sporio, poručuje i ministrica. Povećanje koje su oni tražili, od prilike bi zvučilo ovako 5% sad, 5% nekad recimo pred Uskrs i 5% nekad pred početak sljedeće školske godine, na šta je ministar, opet ne citiram, na šta je ministar rekao sad za ovih 5% vam mogu kazati da se može, a za ostalo vam ne mogu tvrditi i nikad se ne bi potpisao na nešto za što nisam siguran da se može ispoštivati. A eventualna povećanja ovise o punjenju proračuna. Kolektivni ugovor zaposlenih u srednjim školama istekao je u veljači 2019. što je još jedan od razloga za štrajk. I jedina smo županija u federaciji u kojoj ne postoji potpisan kolektivni ugovor s prosvjetom. Stvarno me žalosti činjenica da nepotpisivanje kolektivnog ugovora stavljaju kao problem. Jer zbilja nije problem, s njima smo dogovorili sve članke kolektivnog ugovora. Oni su rekli, znači, predstavnici sindikata, odnosno predsjedništvo ili ko već, da se kolektivni neće potpisati dok se ne potpiše nekakvo potencijalno povećanje plaće. Važan razlog štrajka prema sindikatima su i loši uvjeti rada u školama. Na primjer, u pojedinim školama i profesori i djeca moraju u zimskim mjesecima sjediti u jaknama jer nemaju grijanja. I to nije istina. Ako je, onda nek nam se kaže točno gdje je, odnosno tu odgovornost sad ja prebacujem na ravnatelje. Jer jedan veliki dio škola, mislim da su opet isključujući srednju školu u Širokom Brijegu, iz razloga koje sam vam već prije navela, znači sve su utopljene.
A razlog su imovinsko-pravni odnosi što onemogućuje veće investicije, no utopljavanje, kako kažu sindikati, nije jedini problem. U nekim školama jedino sredstvo rada su ploča i kreda. U nekim školama je stanje, na primjer, slačionica, pa čak i učionica, tako da najprije treba pomesti taj prostor da bi se uopće mogla nastava održavati. Ploče u našim učionicama su iz nekih prastarih vremena. Činjenica je isto tako da smo sa ovom školskom godinom pošli u projekt e-dnevnika, znači za sve srednje strukovne škole, to su svakom općini, odnosno gradu po jedna, su nabavljena su računala, odnosno laptopi, projektori, interaktivni setovi, znači je li to ništa? Sutra na dan generalnog štrajka na vladi Zapadnohercegovačke županije imenovaće se članovi mirovnog vijeća. Dok vlada i sindikati traže zajednički jezik, a ako ovaj štrajk potraje, najviše će ispaštati učenici, posebice oni završnih razreda. U Federaciji se od 20. prosinca uvodi pravilo cijepljen, testiran, prebolio. Međutim, ovo pravilo neće vrijediti za županiju Zapadnohercegovačku jer je tamo na snazi stanje prirodne nesreće. Kako će se županije organizirati za ovakav sustav, provjerila je naša Malena Knezović. Pravilo cijepljen, testiran, prebolio uvodi se od 20. prosinca na cijelu federaciju, a kako će se prema tome pravilu odnositi pojedine županije još uvijek je nepoznato. Sada je na županijama da pripreme teren za masovnije cijepljenje i testiranje. Treba, dakle, prije svega definirati način i postupke provođenja ove odluke, mogućnosti, dakle, bilo županija, bilo općina, mogu li zapravo u ovom trenutku sa postojećim resursima sprovoditi ovu odluku i tek onda će se pojedinačno, dakle, županije sigurno oko toga ili njihovi krizni stožeri ili pak vlade odlučivati. Dakle, u ovom trenutku još uvijek je prerano, dakle, izričito kazati što će se dogoditi nakon 20. prosinca u ovoj ili u nekoj drugoj županiji. Pravilo cijepljen, testiran, prebolio ne vrijedi za županiju Zapadnohercegovačku. To se trenutno ne odnosi na našu županiju, s obzirom da u našoj županiji vrijedi stanje nesreće uzrokovano koronavirusom, tako da takve odluke može donijeti trenutno samo stožer civilne zaštite županije Zapadnohercegovačke. Na stožeru do sad nije bila tema uvođenje potvrda. Iz Hercegovačko-neretvanske županije kazali su nam kako rade na uvođenju QR koda koji bi trebao biti gotov do kraja prosinca. Kada ćemo na jednom mjestu imati bazu podataka sa svim relevantnim pokazateljima za sve građane naše županije o tomu jesu li primili dozu cjepiva, gdje su ju primili, koja je to doza, kako bismo imali adekvatnu bazu podataka za sve ono što se tiče korona krize, a kako bismo i u konačnici imali pripremljene digitalne platforme, da tako kažem, ako bi se sutra, Bog dao, na razini države dogovorili oko QR koda koji će biti priznat kad putujemo u zemlje Europe i svijeta, da bi onda i mi bili pripravni u cijelosti da naši građani mogu dobiti QR kod koji će biti prihvatljiv na graničnim prijelazima bilo gdje da putuju. Covid potvrde podrazumijevaju da svi koji su zaposleni u zdravstvenom i socijalnom sektoru te javnim upravama, vladama i općinama morat će imati jedan od ova 3 uvjeta za dolazak na posao. Predsjednici svih vlada županija u federaciji kao i ministri zdravstva ovu mjeru su podržali na sastanku kada se prvi put govorilo o njoj, istaknuo je ravnatelj Zavoda za javno zdravstvo federacije Siniša Skočibušić. Nekako zanemarujemo osnovnu stvar, a to je da dnevno u Federaciji Bosne i Hercegovine umire 10-ak ljudi od covida. Pa sad se može pričati je li to s covidom, bez covida, od covida i tako, ali neosporno je da ljudi umiru i da su bolnice pune. A da drugi stanovnici zbog zauzetosti bolničkog sustava ne mogu doći na redovite operacije, na kontrole tlaka, šećera, štitnjače, malignih bolesti i tako. Do sada je u potpunosti cijepljeno manje od 1/4 stanovništva BiH. Svaki entitet u državi vodi samostalnu politiku donošenja mjera suzbijanja zaraze. Za razliku od federacije, vlasti Republike Srpske još nisu odlučile uvesti dodatna ograničenja. A mi smo provjerili što građani misle o uvođenju COVID potvrda. Što mislite o uvođenju COVID potvrda? Podržavate li tu odluku? Podržavam. I treba i vakcinu i da podržavamo se. Zato sam... Mislite li da je to dobro ili ne? Pa normalno treba da ima koje se cijepio, da ima papir
da je to odradio, da se zna. Ništa, ja u to ne vjerujem. U biznis se ne razumije, ja sam običan čovjek. Ništa. Šta Bog da. Uvijek je bilo gripe, nek bude i sve. Pa šta ja znam, možda treba da se stane u kraj ovome nekog reda napravi u vezi tih potvrda vakcinisanja. Podržavate li COVID potvrde? Ne. Zašto? Pa ne vidim smisao njih. Stvarno ne vidim razloga da se ovako narod ponaša bez vakcine, bez potvrde, da se krećemo i tako. Ja sam stvarno za potvrdu jer vidim da je treba kretanje van granica i to, pa onda mi je značajno i da imamo. Što mislite, gospođo, o COVID potvrdama? Velika, ništa više. COVID potvrda misli da se ukinu, znaš, da nije potvrda koja je bolesna, šta ćemo ja, koja ja nisam, niti se ima to i zdravije, ne znam zašto će mi. Ne podržavam, ovo je ovako, meni je ovako dobro. Bez potvrda, bez išta. U Bosni i Hercegovini u protekla 24 sata registrirana su 594 nova slučaja zaraze koronavirusom, dok je u istom razdoblju zabilježeno 28 smrtnih slučajeva. Zavodu za javno zdravstvo Federacije u protekla 24 sata prijavljena su ukupno 2982 uzorka, od čega je 475 pozitivno na koronavirus. Novi slučajevi registrirani su u svim županijama izuzev Unsko-Sanske. U protekla 24 sata u Federaciji je preminulo 11 osoba i to iz Unsko-Sanske, Srednjobosanske, Zapadnohercegovačke, Zeničko-Dobojske i Sarajevske županije, dok je jedan smrtni ishod prijavljen retroaktivno. U COVID bolnici Sveučilišne kliničke bolnice Mostar preminula su 2 bolesnika iz županije Zapadnohercegovačke. Na bolničkom liječenju trenutačno je 79 bolesnika, od kojih je 16 na invazivnoj i 4 na neinvazivnoj mehaničkoj ventilaciji, a ostali su klinički stabilno. U Zavodu za mikrobiologiju i molekularnu dijagnostiku SKB-a Mostar testirano je 489 uzoraka, a u Hercegovačko-neretvanskoj županiji pozitivnih je 78. Od posljednjeg izvješća o epidemiološkoj situaciji u Republici Srpskoj, u posljednja 24 sata izvršeno je testiranje 159 laboratorijskih uzoraka, a koronavirus je potvrđen kod 55 osoba. U posljednja 24 sata Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 14 smrtnih slučajeva. U distriktu Brčko zabilježena su 64 nova slučaja zaraze uz 3 smrtna ishoda. Vlada Županije Središnja Bosna ni danas nije prihvatila prijedlog odluke o raspodjeli sredstava za subvencije privatnim poduzećima za potporu skijalištima i razvoju turizma za 2021. godinu. Odluku je predložilo Ministarstvo gospodarstva na čijem je na čelu Nisvet Hrnić, a kod glasovanja su suzdržani bili ministri iz HDZ-a BiH. Kao i ranije, oni su mišljenja da skijališta zaslužuju veću podršku, te od resornog ministra očekuju da ispravi odluku. Već drugi put prijedlog odluke o raspodjeli sredstava za subvencije privatnim poduzećima za potporu skijalištima i razvoj turizma za 2021. nije dobio većinu glasova na vladi Županije Središnja Bosna. Identičan prijedlog koji nedavno nije prošao na vladi ponovno se našao na dnevnom redu od Ministarstva gospodarstva na čijem je čelu SDA-ov ministar Nisvet Hrnić. Kod glasovanja i ovog puta su bili suzdržani ministri iz HDZ-a BiH. Oni su mišljenja kako skijališta zaslužuju veću podršku, te od resornog ministra očekuju da korigira odluku, jer loše nemaju običaj podržavati, kaže ministar Domić. Prvo smo taj transfer u zadnjih godina smanjili do minimuma. Znači, sa neki 300.000 početni je spao neki 120.000. Onda smo to bacili još smještane kapacitete, a u biti u te smještane kapacitete svašta nešto je prikalemljeno, i onda ukupno dajemo 40.000 skijalištima, a ostalo dijelimo, ne znam, nija tim ugostiteljskim raznim sadržajima. Treba sve pomoći, ali svemu treba naći mjesto i treba naći koliko treba čemu pomoći. Znači, mi trebamo značajnije dati potporu skijaškim centrima, a u tom slučaju ćemo mi podržati odluku. I sad je bilo raznorazni rebalansa, raznorazni povećanja i nije se našlo novac da se to podrži. Sad je tu balansiranje, što kaže starije koka ili jaja, znate. Jedni i drugi su bitni za razvoj turizma, možda je malo sredstava i u programu možda za iduću godinu treba planirati veća sredstva da budu svi zadovoljni. Pa vidjet ćemo što je sudbina dalje, valjda će do nove godine nešto izdejstvovati. Domić očekuje pojašnjenje zašto neka skijališta još čekaju na koncesije, iako su zakonski rokovi probijeni. Skijanje je sport, kaže, što je njegov resor. U kontaktu je s predstavnicima udruge ski centara, koji su također iskazali nezadovoljstvo prijedlogom pomenute odluke. Mi smo se izjasnili jednim pismom još
od prije 10-15 dana i mi smo baš nezadovoljni sa tim iznosom i mislimo da će premijer utjecati na odluku i da će se donijeti odluka koja je primjerena. U ovoj pandemiji skijališta su zanemarena totalno i prije pandemije, a pandemija je baš nas dotukla. Sa svih nivoa vlasti nema nikakve pomoći kad su skijališta u pitanju. Naš je stav da skijalištima kao nositeljima zimske turističke ponude treba pomoć, treba podrška, ne samo za vrijeme pandemije, nego općenito. Primjeri europskih država, europskih zemalja su takvi da se subvencioniraju vlasnici, odnosno poduzeća koji upravljaju vertikalnim transportom i oni su zapravo ti ključni nositelji te jedne i skijaške i zimske aktivnosti na našim planinskim centrima. Još je na čekanju i zakon o skijalištima. Treba uvažiti i mišljenja onih na koje se zakon odnosi, kaže Domić, te očekuje bolji odnos prema 7 skijališta u županiji Središnja Bosna. Iz Središnje Bosne odlazimo u Hercegovinu gdje je na današnjoj sjednici vlada HNŽ-a usvojila odluku o pokretanju postupka zaključenja ugovora o izvansudskim nagodbama i isplati potraživanja po zaključenim ugovorima. Istaknuto je kako je obuhvaćeno 465 tražitelja potraživanja u iznosu ukupnom od 2.368.940 maraka. Također naglašeno je kako će kroz izmjene i dopune proračuna biti isplaćeno i dodatnih 1.000.000 maraka za redovita potraživanja, što je ukupno 3.368.940 maraka za tu namjenu. Vlada je danas započela raspravu o izradi izmjena i dopuna proračuna za 2021. godinu te nacrta proračuna HNŽ-a za 2022. godinu. Predstavnici udruge poslodavaca Federacije i 2 sindikata iz realnog sektora ukazali su danas na negativan utjecaj opterećenja cijene rada na povećanje plaća zaposlenih u gospodarstvu u Federaciji te negativne efekte povećanja cijena električne energije. Uz izuzetak Mađarske, dakle, nema zemlje na planeti, pazite, ovo je vrlo važno da zapamtite, ja vas molio da ovo prenesete, gdje radnici od onog što zarade manje nose kući. Dakle, stope doprinosa i ostali poreza na platu, dakle, su kod nas među najvišima na svijetu. Dakle, evo, Mađarsku su izdvojili, u njih je jedan drugi problem zato što imaju progresivne stope poreza na dohodak, pa on malo kvari. Dakle, i ovo je tema o kojoj mi pričamo već nekoliko godina i to je spektakularno najavljivano smanjenje opterećenja rada, reformska agenda 1, reformska agenda 2 i tako dalje. I na kraju šta smo dobili? Dobili smo ništa. Evo o čemu se radi. Znači, kada poslodavac 1000 uputi prema svom radniku, na kraju mjeseca 1500 maraka, i on mu pruži. S druge strane, radnik pruži svoju ruku da uzme tih 1000. U međuvremenu se pojavi vlada koja od tih 500 maraka uzme 630. U Mostaru je danas otvoren projekt Smart Heritage koji ima za cilj promociju, valorizaciju i zaštitu kulturne baštine na Jadransko-jonskom području. Radi se o projektu koji financira Evropska unija. Ovo je projekt održivog upravljanja i promicanja zajedničke kulturne baštine. Arheolog Mirko Rašić izradio je kulturnu rutu Kosače na projektnom području od interesa, a to je u ovom slučaju Mostar, Stolac, Čapljina i Ljubuški. Na neki način popisuje, mapira su tu razasutu baštinu, kulturno-povijesnu, prirodnu, pa onda i ostali turistički sadržaj kao što su aktivni turizam, etnogastroponuda, prirodna baština i drugo. Predstavljeno je na koji način je nastala kulturna ruta Kosače i koji su sadržaji i ciljevi ovog projekta. Glavni dio rute su lokaliteti na kojima je obitelj Kosača ostavila traga. Administrativno središte u Blagaju, tvrđava Herceg Stjepana Kosače u Ljubuškom, stari grad Vidoški i nekropole Stečaka, naravno, koje se vezivaju za te lokalitete. To su nekropola Stečaka Radimlja u Stocu i nekropola Stečaka Boljuni, isto tako u Stocu. Nažalost, europski projekti prekogranične suradnje su jedini ozbiljni projekti iz kojih se revitalizira arheološka baština. Jedino se Ljubuški može pohvaliti oživljavanje nepokretne baštine. 2 ključna arheološka nalazišta, to su tvrđava, spomenuli ste, Herceg Stjepana Kosače na brdu Butorovice iznad grada i rimski vojni logor na Gračinama. Tvrđava je konkretno kroz 2 europska projekta Heritage Revived
i Fortnet doživjela određene konzervatorsko-restauratorske zahvate na vanjskim perimetralnim bedemima, a trenutno su u tijeku konzervatorsko-restauratorski zahvati središnje jezgre, obnavlja se dakle središnja kula, popularno zvana Herceguša, i obnavlja se Branić kule i dio tih vanjskih bedema. Partneri na samom projektu bili su Razvojna agencija Evija iz Grčke, Albanski fond za razvoj, Javna agencija, 2 općine iz Italije i Sveučilište u Mostaru. Bilo je to sve u večerašnjem dnevniku. Slijedi emisija Kompas, a gost u studiju je predsjednik HDZ-a 1990. Ilija Cvitanović. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak večeri uz program televizije Herceg Bosne.